Poštovani gledatelji i gledateljice, sretan i blagoslovljen Uskrs. Naš je gost, književnik Bogdan Malešević. Hvala te. Kristovo uskrsnuće, pobjeda života nad smrću, pobjeda dobra nad zlom, sve aktualne teme i u vašim knjigama. Kako vi kao književnik gledate na temu uskrsnuća? Kako gledam? Pa uskrsnuće je postalo aktuelno u času kad sam u njega povjerovao. Ožujka 1991. na grobu Ivana Merca, kad je još bio doista ovako nepoznat, nije bilo beatifikacije u Banja Luci, povjerovao sam. Dakle, ono što me pokojna baka učila i sve, dakle, postalo je dio moje književnosti, moga života. Od tada vjerujem i u uskrsnuće Isusovo i u zašavče Djevice Marije na nebo, i u sve dogme katoličke crkve, ukazanje u Međugorju, etc. etc. Iz ove tamnice izaći uskrsnuće. Mi smo u apokaliptičkoj borbi između tame i svjetla. I sigurno je da Isusovo svjetlo je prvo u povijesti, to je bilo pred 2000 godina, bacilo taj izazov povijesti čovječanstva. Borba dobra i zla itekako prisutna i kroz povijest i dalje aktualna. Na koji je način prožeta u vašim dijelima? To je jedna apokaliptička borba koja trenutno, s obzirom na neki moj kapacitet, obuhvaća cijelu Europu. Poznato je da pratite događaje, prvenstveno aktualnosti. Što biste izdvojili kao važne karakteristike današnjice? Jedan primjer, gledam francusku televiziju, barem svaki drugi dan. Nakon onog pokolja u Bataclanu, u dvorani Bataclan, jako se svađaju Francuzi u parlamentu i drugdje oko pojma nacije i tretmana ovih muslimanskih izbjeglica. Dakle, prvorođena kćer crkve, Francuska zemlja Ivana Orleanke i svete male Tereze iz Lizija, dakle, najjača katolička zemlja nekoć, totalno je potonula jer ona više ne zna po čemu bi ona bila nacija. To se na francuskom kaže de chance de la nation. Znači, propast pojma nacije. I dolazi do velikih sukoba, gotovo apokaliptičkih, i za onih koji brane na jedan ogorčeni način, apokaliptičan, brane pojam francuske nacije, od ovih koji izgleda pobjeđuju, koji žele totalno uništiti da bi to postala nekakva internacionalni prostor, čak gdje i muslimani slobodno mogu da rade što hoće. I onda to ove prve, te takozvane royaliste, ili kako se već zovu, oni kažu da su oni pristalica rasne teorije, jer dok Francuzi nemaju gdje da se zaposle, dok mnogi trpe u socijalnom smislu, primaju se tisuće, jedan veliki broj. To nije pojam, ne radi se o pojmu milosrđa, nego se radi naprosto o pojmu nacije i nacionalnosti. Ja sam bio u Parizu prošle godine sa mojom dramom upravo na tu temu, na francuskom jeziku. Ona se prodaje u francuskim knjižarama. La Petite Thérèse. Dakle, to je drama o francuskoj i hrvatskoj naciji i o tom odnosu. Jednako tako sve ostale zemlje, pa ako idemo na krajnji istok, tu je Rusija, tu je Francuska, tu je pojam Europe. Kako gledate na novi svjetski poredak? A baš ste me pitali. Ja znate da sam protiv toga. Za mene to sotonizam. Koje biste karakteristike novog svjetskog poredka izdvojili? Pa dobro, on je upravo protiv nacije, on je upravo protiv persone, protiv naroda, protiv Boga, protiv vertikale i protiv Isusa Krista. Dakle, nije slučajno da je primjerice francuski enciklopedizam ili njemački enciklopedizam, uzmimo Lessing, mislim na onog poznatog pisca, da je on u mladosti pisao pjesme o islamskom haremu. Da su oni vrlo koketirali sa različitim oblicima antikršćanstva i da, i da smo došli pod kraj, jer na početku 21. stoljeća, do ovih problema. Ne radi se tu o tome da mi nećemo pružiti onome koji je gladan kruha. Ali ovo je nešto drugo. Ovo je jedno krajnje
osvajanje kršćanstva. A pri tome, ako ste me pitali o novom svjetskom poretku, da se pri tome služi islamom. Jer treba slomiti vertikalu. Vertikala znači da Isus Bog. Jel? A ovo je horizontala. Ja se vrlo često služim vertikalama. Ovaj jablan je vertikala na mojoj knjizi, jer tu je zapravo u Brangu grob Paula Claudela, po meni najvećeg dramskog pisca 20. stoljeća, gdje sam ja molio za ujedinjenje umjetnosti i vjere. A zapravo većina dramskih pisaca je na čistoj horizontali, od tuda onih problemi u modernom teatru i umjetnosti. Recite nam, mnogo se govori i piše o Antikristu. On je također bio tema i vaših djela. Što biste vi izdvojili? Ako je Dostojevski rekao da sve zavisi od borbe između homopneumatikusa i homofizikusa, čovjeka tijela i čovjeka duha, ili po svetom Pavlu između unutarnjeg čovjeka i vanjskog čovjeka, onda je Antikrist gospodar, predsjednik jedne vrlo sofisticirane svjetske države, dakle, koji vlada tijelima, ne i dušom. Područje slobode, kristocentričnosti je u duši. Ne mogu se zanemariti upozorenja da je Antikrist konkretna osoba. On to je. Ja sam izdao mnogo knjiga. Jedna od njih je o Kristini Gallagher, stigmatiziranoj irskoj mističarki. Ona ga je vidjela. Isus je dao da ga vidi kao predsjednika Unije. Ona je doživjela veliki progon u Irskoj radi toga. To je bilo baš u vrijeme Maastrichtskog sporazuma 1992. Dakle, to je čovjek, jer kao što je kršćanstvo po sebi personalizirajuća religija ad infinitum do kraja, dakle, nema raspršivanja persone u nekoj globalnoj paradigmi, jednako tako je i zlo u svojoj esatologiji, u svojoj teodiceji utjelovljeno u jednom čovjeku. I u trenutku kada se stvori svjetska država uz pomoć svih tih internetskih i drugih tehničkih pomagala, on će se pojaviti. Po meni, to neće biti za 1000 godina, nego tu smo. Najavljeno je da će vladavina Antikrista pred ponovnu Božju pobjedu biti popraćena velikim strahotama. Pa evo ga, ja sam se 20 godina bavio onim što me nadbiskup Frane Franić, veliki splitski nadbiskup, što je zvao mističkom teologijom, a koja je protjerana s bogoslovija, ali i sa svih slične discipline, sa Filozofskog fakulteta, Umjetnička akademija i sl. Ja sam se 20 godina time bavio, od Međugorja do drugih, Don Gobija, etc. Vasule, napisao sam knjigu Čekajući Vasulu. To je točno. To, ovo po meni, ne po meni, ja samo govorim što su drugi, oni najveći mistici govorili. Mi smo, ovo je sve što se desava, neposredni prolog tih strahota, ali kad smo već počeli sa Uskrsom, ja se nadam apsolutno nečem velikom, ne nečem, svjetlom, preobraženome čovječanstvu. Nadam se pobjedi zla u koju sam zapravo i siguran. Pobjedi, ne pobjedi nad zlom, ne pobjedi zla, nego pobjedi nad zlom. To su pisma oca Pija. Tu možete precizno iščitati borbu protiv jednog giganta, to je Sotona, ovoga poniznog kapucina sa Garganskog krta, Južna Italija. Dakle, još pre 20 godina sam to izdao, ovo će sad drugo izdanje da dođe. Zanimljivo je vaše obraćenje i kakvim se nazivate nakon tog obraćenja. Evo, možete li nam opisati o čemu se radi? Pa dobro, ja kao dijete Filozofskog fakulteta koji želio biti književnik i koji je startao u književnosti dominantno sa poetikom adolescencije, ja sam bio poznat onda, ja sam ušao jednog ožujskog dana, danas je ožujak, 25 godina je prošlo, u Baziliku srca Isusova i imao mistički doživljaj na grobu Ivana Merca. Ivan Merc je danas jedno veliko svjetlo za mene i kao književnika i vjernika. On je jedan genijalan i književnik, ali istovremeno mistik i svetac. On je cijelu književnost i francusku i hrvatsku uronio u srce Isusovo. On je zapravo jednu liturgijsku obnovu pokrenuo. Dakle, on je darovit, on je genijalan u književnosti. Njegovi eseji o francuskim književnicima gdje su izvanredni. Dakle, njegov genij je predvidio da će u budućnosti veliki književnici biti sveci, da to ide ovako.
i da će biti apostoli. I ja sam imao trenutak pred njegovim grobom i držala me velika svjetlost nekoliko dana poslije toga. Danas vjerujem da je to bio Duh Sveti. Mislim, ne mogu racionalno objašnjavati stvari, ali ja od tada vjerujem u to. Život se ne mijenja, on i dalje donosi patnju i loše strane, ali vi od tada vjerujete u sve dogme, jer to baca jednu presudnu svjetlost na književna djela i na drame, i na teatar, i na roman. I čovjek, pisac ne može biti genij ako nije kršćanski mistik. Dante je bio na dnu pakla, ali na vrhu bijele nebeske ruže. On je najveći svih vremena, to je sigurno. Često možemo čuti onu frazu čovjek kao racionalna životinja, no vi tvrdite nešto drugčije. Kako se vi nazivate? Pa ja sam, mislim, kao što Charles-Pierre Peggy, jedan od najvećih književnika apostola moderne Europe, on je govorio da se ljudi dijele na mistike i na nemistike. Racionalna životinja, ona je životinja, zato čovjek je životinja jer je racionalan. Mistika. Mistika je jedno drugo čulo, jedno mističko, poetsko osjećanje okrenuto prema gore, ne prema dolje. I tada se sve preobražava. Prema tome... Zar možemo čovjeka koji je, dakle, ujedno ima i dušu, ima razum, zdrav razum, zar ga uopće možemo usporediti sa životinjom? Zar nije čovjek nešto iznad? 20. stoljeće je pokazalo da čovjek može biti i gori od životinje kada ga napusti Isus Krist, Presveto Trojstvo, Duh Sveti, nebo. Ono nebo koje je sišlo u Međugorje. Preobraženje dolazi onoga trenutka kad se on poveže s time. Oni koji su bili na najdonjim razinama su se digli poslije toga. Nažalost, ovo društvo prepuno egoizama, taština, sebeljublja i volje za moći, da upotrijebim pojam Friedricha Nietzschea, jer to je društvo koje je iz njega izašlo. Dakle, ono nije upoznalo te stvari. Možemo svjedočiti kultu racionalizma, no što je onaj pravi razum? Dakle, enciklopedisti u 18. i 17. stoljeću iz ovih zapadnih zemalja koji su doslovce doveli Europu, bacili na koljena. Pobožni srednji vijek to nije poznavao. Dakle, inzistiranje na ljudskoj moći intelekta bez mističke povezanosti sa srcem, kao primjerice kod ruskih monaha, rađa totalnom degradacijom čovjeka. Dakle, svaki prestanak struje koji ide prema gore u svakodnevnoj molitvi, u svakodnevnim životnim situacijama, odnosu muško-žensko obitelji, stvara u čovjeka, stvara u čovjeka kreaturu kao u nekom, ne znam, nekoj groteski iz modernih teatara gdje jedan drugoga ubijaju, čakulaju, uništavaju i gdje se stvaraju preko ministarstava državnih, bilo zvali se oni kulture ili nekako drugi, se ubijaju najbolji umjetnici jedne nacije. Često možemo čuti sintagme duhovna književnost, duhovna glazba, no nije li svaka glazba i književnost duhovna, ali razlika na koji način? Znamo da je apstrakcija Kandinski u slikarstvu rođena iz onog Rudolfa Steinera, koji je u stvari bio, to je duhovnost, ali usmjerena prema dolje, prema okultizmu, prema Sotoni. Dakle, oni su imali želju za duhovno, ali u krivom smjeru. Dakle, ne postoji ta sintagma duhovna književnost. Kršćanski mistik, pneumatofor, dakle, čovjek kristocentričan, čovjek koji je mistik, on je zapravo u određenom smislu i genij. Možemo mnogo toga čuti o jedinstvu kršćana. Tko je ključan za jedinstvo? Pa dobro, to je potpuno uranjanje u srce Isove, srce Marino. Dakle, to je nutarnjost iskustva između različitih domena. Jer ako vi imate jednu inteligenciju, jednu jako, jako inteligentnu genijalnost izvan crkve, izvan hijerarhijske crkve, ne možemo sad mi preskakati velike filozofe, umjetnike, romanopisce, današnjice, onda treba naći načina da dođe do spoja. Često možemo čuti, dakle, da je i tijekom obraćenja potreban jedan skok u vjeri, da je potrebno da čovjek prođe jednu mračnu noć i da učini taj skok u vjeri i da kaže svoje da.
Kako vi gledate na mračnu noć? A u pravoslavnom svijetu, kad sam hodočastio na goru Atos, sam se bavio pojmom oboženja. Mi smo pod istočnim grijehom i moramo biti ponizni. Kako se postaje sin ili kćer neba? U borbi sa noći koja je u nama, poniznost je ne samo da se napada Antikristov svijet, nego da se sebe samoga uz pomoć Duha Svetoga svetaca preobrazi. I ta noć je neprestana u borbi koju nosimo u sebi, ponizno želeći ne Sotonu, nego Isusa Krista, jer on nas je pozvao u svijetu kojem više zla neće biti. To će biti, dakle, potpuna svjetlost bez primjese tame. Tama je naš pratitelj danas posvuda. Međutim, uz Euharistiju, uz ta pomoćna sredstva da nju pobjeđujemo, kao i sam istočni grijeh koji je u nama, mi zapravo jesmo, kao što kaže Sveti Pavao, pobjednici, kako on kaže, superiorni, nadmoćni pobjednici. Koliko u književnosti i umjetnosti danas, koliko ima onih istinskih vrijednosti koji mogu oplemeniti, a ne degradirati čovjeka? Dobro, za to je potreban gen, ima ih malo. Kipar Roden, kao što je Merz pokazivao, je imao veličinu kao kipar i umjetnik, ali je daleko zaostajao kao čovjek. Dakle, u svojoj duhovnosti kršćanskoj. Imate danas kipara, slikara, književnika koji uopće nisu duhovni, koji uopće zapravo nisu okrenuti prema duhovnom životu. Dakle, vrlo, vrlo velik čovjek sa vrlo, vrlo velikim treningom. Kako gledate na mogućnost da, recimo, neke knjige kao što su Judita i mnoge druge budu uklonjene s popisa literature? Da, to je strašno jer to čine ljudi koji su mali. Oni su zapravo izbacili iz ovog kanona najveće umjetnike današnje Europe, i Claudela i Bernanosa i Michaela O'Briana. Izbacili su, pa da ne kažem, Ivana Merca, njegova eseistika izvanredna, i zapravo su nižu vrstu književnosti stavili da oblikuje našu mladež i tako da će se geniji i sveci rađati mimo škole. A pogotovo u sferi umjetnosti, totalne poremećene kriteriji, slabašna djela ili uopće da nema djela postaju ona koja dociraju našoj djeci. To je drama, to je teodrama koja se zbiva u naše vrijeme. Hvala vam na razgovoru i svako dobro u daljem radu. Hvala vam od srca. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Srdačan pozdrav i doviđenja.